Na početku mog kaznenog progona postoji politički nalog, jasan politički nalog izdan od moje nasljednice Jadranke Kosor glavnom državnom odvjetniku. Ona je dovela praktički sa ovim političkim nalogom glavnom državnom odvjetniku do toga da se po prvi put u povijesti sudi jednoj stranci. Jesam li kriminalac? Apsolutno ne. Riječ je dakle o konstruiranoj optužnici bez ijednog dokaza. Bio sam, rekao je Sanader, autoritet u stranci, ali daleko je od istine da sam sam odlučivao o važnim pitanjima. Kako u nas u Dalmaciji kažu da čovjek i tovar više znaju nego sam čovjek, pa to je logično. Znači nas 20 u HDZ-u puno više zna nego samo ja. Sanader je dodao da je za sve poslove, kadrove, račune, ugovore, donacije i ostale operacije u stranci bio odgovoran glavni tajnik. Za vrijeme Sanaderova predsjedanja HDZ-om najprije je to bio pokojni Branko Vukelić, a potom Ivan Jarnjak. Ne može nijedan financijski dokument otići iz HDZ-a ako ga nije potpisao glavni tajnik. Crnih fondova nije bilo. Hrvatska demokratska zajednica je imala dovoljno sredstava, imala je dovoljno novca iz apsolutno legalnih izvora. Sanader će obranu nastaviti iznositi i sutra.